javio javni poziv za predlaganje programa javnih potreba u kulturi grada Zagreba. To je redovita aktivnost, tako je bilo i prošle godine, ali ono što je novo je da postoje neke promjene u samim propozicijama programa, pojednostavljena je procedura prijave i ono što je omogućio Zakon o kulturnim vijećima i financiranju javnih potreba je da sada možemo programe financirati i višegodišnje. Znači, ne moraju nužno biti jednokratne i jednogodišnje, nego će sada biti omogućena i višegodišnje financiranje. Sve ove informacije, naravno sa svim detaljima oko prijave, su dostupne na stranicama grada Zagreba, ali sam htjela evo danas iskoristiti priliku da i vama na to skrenem pozornost. Još jedan važan natječaj koji je objavljen prošli tjedan u petak jesu programi stipendiranja. Tu mi dozvolite par rečenica više. Sjetit ćete se da smo prošle godine dosta ekstenzivno mijenjali programe stipendiranja, tako da su oni bili u obliku odluka na Gradskoj skupštini u listopadu i sami natječaji su bili tek u studenom. I tada smo bili rekli jasno da treba ciljati natječaj za stipendije objaviti puno ranije i tako smo ove godine i učinili. Tako da 30. rujna prošli tjedan objavljeni su natječaji za stipendije za učenike i za studente prve godine. S obzirom da za studente viših godina treba pričekati početak akademske godine, to je tek sada, taj će natječaj biti raspisan isto vrlo brzo u sljedećih dva tjedna. Ono što nam je tu važno istaknuti, sjetit ćete se vjerojatno tih razgovora i prošle godine kad je bilo i javno savjetovanje i neka šira rasprava oko stipendija, nama je izuzetno važno bilo ojačati program stipendiranja u smjeru zapravo ranjivih skupina, dakle s jedne strane učenika i studenata nižeg socioekonomskog statusa, ojačati program stipendiranja i prema učenicima i studentima sa invaliditetom. Također nastavljamo dobar program od ranije koji se odnosi na učenike i studente romske nacionalne manjine. Ono gdje smo posebno obratili pozornost jesu programi stipendiranja za deficitarna zanimanja. To nam je važno. Puno se razgovara proteklih godina o tome kako se mijenja tržište rada. Grad Zagreb i kao poslodavac vidi određene deficite zanimanja, posebno recimo vezano uz odgajatelje u vrtićima, ali i druga vrsta zanimanja. Tako da je taj stipendijski program veći nego prije. U definiranju deficitarnih programa vodimo se onim listama koje objavljuje Hrvatski zavod za zapošljavanje i dakle na taj način onda prioritiziramo i stipendije za deficitarna zanimanja u srednjim školama, trogodišnjim i četverogodišnjim, recimo konkretno četverogodišnjim programima za medicinske sestre i vezano za studente, odnosno područja studiranja koja su deficitarna, a koje su, ranije sam spomenula, odgajatelja, ali tu su i drugi zapravo nastavna zanimanja, profesori matematike, fizike i drugih prirodoslovnih područja. Ti su programi dakle sada objavljeni, vrijedi kao i za ovu prvu stvar koju sam govorila da sve informacije možete pronaći na mrežnim stranicama grada i natječaji su otvoreni do 31. listopada. Tako da svi zainteresirani evo sada imaju se prilike prijaviti. Ove će godine biti dodijeljeno preko 1000 dakle, stipendija. Ukupno ćemo imati oko 1180 stipendista, tako da program će ove godine opet biti nešto veći nego ranije, kao što smo i najavljivali. To nam je važno i u to želimo uložiti. Trošak planirani od strane grada je oko 40 milijuna kuna za stipendije učenika i studenata. Sjetit ćete se također da su izdašne. Za učenike one iznose 2700 kuna, a za studente 3800. I u tom smislu je program stipendiranja mjesečno. Dakle, i to u tom smislu program stipendiranja grada Zagreba doista najizdašniji od svih programa koje dodjeljuju bilo država ili jedinice lokalne samouprave. Evo, i na kraju, što se mene tiče, ono što također želim najaviti, a odnosi se na važnu aktivnost koju smo nešto govorili ovo ljeto. Sjećate se da smo najavili da će Nastavni zavod za javno zdravstvo Andrija Štampar kroz jesen krenuti sa akcijom zapravo javnog zdravstva, odnosno informiranja i educiranja o javnozdravstvenim temama i da će fokus takvih akcija biti zagrebački kvartovi. E pa upravo to kreće ove subote. Gradonačelnik će biti ove subote, dakle u Trnskom, na platovu pokraj tržnice. Sami sajam će se odvijati u periodu od 9 do 12 sati. I ideja je dakle, da pokrije cijeli niz tema, to će biti sveukupno 6 štandova gdje će biti i različiti liječnici različitih profesija, dakle nutricionističko savjetovanje, štand Pitaj doktora gdje se može mjeriti krvni tlak, postaviti razne pitanja vezano uz zdravlje, mentalno zdravlje također štand i štand Pitaj školskog doktora, dakle gdje mogu roditelji doći
sa različitim pitanjima vezano uz djecu školske dobi. Dakle, ideja ovakvih javnozdravstvenih akcija naravno je prevencija, informiranje i educiranje, tako da bih voljeli evo pozvati u tom smislu javnost na prvu u seriju takvih akcija. I ja mislim da je to otprilike to. Sada prepuštamo riječ dalje. Hvala. Hvala zamjenici. Ja sad će riječ uzeti gradonačelnik grada Zagreba, Tomislav Tomašević. Evo, dobar dan svima. Hvala što ste došli na ovu redovnu konferenciju za medije. Dugo nismo bili ovdje u zgradi gradske uprave, nego smo uglavnom otvarali ove školske objekte sa početkom školske godine. Ponavljam da smo ih otvorili 6 u ovih mjesec dana. Tako da, evo, sad smo se malo vratili ovdje u zgradu. Ja ću govoriti samo o jednoj temi, a isto na temu natječaja. Ne natječaja u kulturi, o čemu govorila već zamjenica, ne na temu natječaja za stipendije, o čemu isto govorila zamjenica, nego natječaja za advent, kako bi ga još više popularizirali. Naime, morat ćemo ponoviti natječaj za advent na jednom dijelu lokacija, budući da nije bilo, budući da ponude koje su došle za te lokacije nisu odgovarale, ni jedna nije odgovarala formalnim uvjetima natječaja. Kad govorimo o prigodnoj prodaji u ugostiteljstvu, o takozvanom bidding modelu ili modelu aukcija, ajmo to tako reći, nadmetanja, tu će od ukupno 32 lokacije, dodijeljeno je 25 lokacija, tako da na manjem broju, na nekolicini lokacija ćemo ponoviti natječaj i sve zainteresirane, sva zainteresirana poduzeća, odnosno obrtnike, ugostitelje, pozivam da vide taj natječaj ponovljeni i da se jave za te lokacije. I isto tako, drugi model je vezan za manifestacije. Tu ćemo u širem centru grada ponoviti za 5 lokacija od nekakvih 10 ukupno natječaj. Isto, iz istog razloga, bilo je ponuda, međutim nisu udovoljavale formalnim uvjetima natječaja, tako da moramo ponoviti natječaj. Kažem, 5 od 10 zajedno sa budući da za manifestacije u centru grada imamo i natječaj koji raspisuje direktno grad i one koje raspisuje gradska ustanova Maksimir, kad je riječ o Zrinjevcu, kad je riječ o Štrosmajerovom trgu i Tomislavcu. Tako da u tom smislu, od ukupno u širem centru grada, što uključuje Trg Franje Tuđmana, od 10 lokacija na 5 ćemo morati ponoviti natječaj, to odmah ide i molio bih onda da prenesete informaciju kako bi se što više zainteresiranih prirodnih subjekata javilo za to. Ono što još ćemo ponoviti jesu lokacije izvan šireg centra grada. To prvi puta smo uveli za ovaj advent. Tu moram priznati da interesa baš i nije puno bilo, ali ćemo evo za svaki slučaj ponoviti još jednom natječaj za te lokacije. Znači, to su lokacije po kvartovima. Iako je bilo prošle godine navodno veliki iskaz interesa za te lokacije, tu su doista minimalni uvjeti, da ne mogu biti minimalni za sve one koji bi radili nekakav program i ugostiteljsku nekakvu prodaju. Tu ćemo, evo, ponovit ćemo još jednom, za svaki slučaj, bila je jedna ponuda, recimo na jednoj lokaciji koja nije udovoljavala formalnim uvjetima, isto tako, iz istog razloga ćemo ponoviti tu lokaciju, ali će isto tako vjerojatno ići i jedan dio adventa i po tržnicama. Tako da ćemo u svakom slučaju pokušati ono što smo i najavljivali, da decentraliziramo što je više moguće advent. Tako da ćemo i preko tržnica, ako treba, definitivno ponuditi adventske sadržaje, ne samo u širem centru grada, nego i po kvartovima. Evo, tu bi stao, pa izvolite za vaše pitanje. Hvala, evo možemo krenuti s pitanjima. Ste dobili otkaz da se u biti vraćaju ponovno opet preko agencija. Dakle, govorili ste i kritizirali ste jako rad preko agencija dok ste bili oporbeni zastupnik. Nastavili ste s tom praksom i sada evo čak se agencijske radnike zove u ponovno da se vrate raditi opet preko agencija. Dakle, što je više tim radom agencijskim? Znači, ponovit ću, mislim da su brojke, provjerit ću točno brojke, ali mislim da su brojke bile čak oko 200 agencijskih. Da, znači bilo je preko 200 agencijskih radnika kad smo došli na vlast, a sada ih je samo nekoliko. Doslovce manje od 10.
Tako da u tom smislu, znači ono što smo govorili, ispunjavamo. Znači, agencijski radnici su služili, iako se nije radilo o privremenom radu, radilo se o stalnom radu, na taj način zapravo ljudi nisu imali svoja radnička prava i rekli smo da ćemo to iskorijeniti, odnosno da nećemo to zloupotrebljavati. Tako da i to i radimo, da jako veliki broj agencijskih radnika smo zaposlili na zapravo neodređeno vrijeme, dali im ugovore i gdje imaju sva moguća prava kolektivnog ugovora kao svi drugi radnici u Zagrebačkom holdingu. Bilo je malo oscilacija zbog što se tiče ovih, opet ponavljam, ovih nekolicine radnika koji su pozvani u holding da nastave svoj rad, mislim da su odbili. To je isto tako i zakonska procedura, zato što u call centru došlo do povećanog potrebe za radom. Samo iznimno iz perspektive da 70.000 korisnika u GPZO pokušava preći odjednom u roku 2 tjedna. Znači, to nema firme u Hrvatskoj koja bi mogla izdržati takav pritisak odjednom. Tako da tu se pojavljuje neka, ajmo reći, potreba koja nije bila predvidljiva prije kad je počeo program zbrinjavanja. Međutim, još jednom da stavimo stvari u kontekst. Od 700 ljudi koji su u programu viška, mi govorimo ovdje o 3 radnika ili radnice. Tako da mislim da ne stavljamo to izvan proporcija problema. Mogu. Dostavljene i na koliko ima pravo mjesečno ili šesto mjesečno, na koliko pojedinac ima pravo vrijeme? Pa ostaje, ima isto pravo koje je imao i prije, s time da građani mogu sami doći u poslovnicu Zagrebačkog holdinga, međutim isto tako će dobiti ih na svoju adresu, to će raditi radnici čistoće, tako da bude brže, ja vam reći, jeftinije, u isto vrijeme i da dodatno nagradimo, ajmo reći, radnike čistoće koji to žele raditi, tako da u tom smislu to će ići dalje. Do daljnjega. Do daljnjega će ići dalje. Imenovali ste novog pročelnika ovih ujedinjenih ureda Andru Pavunu koji je stigao iz SOA-e. Zašto su potrebne te kompetencije, s obzirom na to da to više nije taj ured koji je vodio Pavle Kalinić, nego ured koji će se sad baviti nekom mjestu samoupravom i kako neki vaši pročelnici gradu kažu, to je upravo, znači, netočno. Znači, mislim, meni je fascinantno kako nas se prozivalo cijelo vrijeme da smo ukinuli ured za upravljanje hitnim situacijama. Mi smo stalno govorili da nismo ga ukinuli, nego je on samo spojen sa uredom za mjesnu samoupravu. Ali pogledajte kako se zove ured. Zove se ured za mjesnu samoupravu, civilnu zaštitu i sigurnost. I u tom smislu nije trebao nitko iz SOA-e, nego je on bio najbolji kandidat na tom natječaju i izabrali smo ga, s obzirom na njegovo iskustvo, pa čak i iskustvo koje se sad karikira, ali on je čak bio aktivan i baš u građanskim inicijativama na razini mjesne samouprave, kvartovskim inicijativama, na Trešnici, recimo u Pongračevu, mjesnom odboru i tako dalje, koji su se bavile izgradnjom nove škole i tako dalje, tako da itekako ima, ajmo reći, nekog iskustva vezano za mjesto samoupravo, međutim, definitivno njegovo profesionalno iskustvo, kao što smo i sami rekli kad smo ga predstavljali, vezano uz sigurnosni sustav. A ovo se zove... Pa dobro, mislim, ja ne vidim da je to relevantno, ali da smo to skrivali, naravno da nismo. Rekli smo da je, znači, obavljao profesionalnu uglavnom karijeru u sigurnosnom sustavu Republike Hrvatske. A ovo se zove još jednom gradski ured za mjesto samoupravu, civilnu zaštitu i sigurnost. I itekako čemu dio dobar posla ići na sigurnost i na civilnu zaštitu. To je itekako bitno za grad Zagreb. Imajte na umu šta smo sve prošli u zadnjih nekoliko godina. Potres, pandemija, sada evo i rat u Europi, i energetska kriza i tako dalje. Stalno imamo problema sa sušama, poplavama potencijalnim i u tom smislu itekako nam je ključno da taj ured super funkcionira, baš kad je riječ o hitnim situacijama i baš kad je riječ o urbanoj sigurnosti, koja više nije urbana sigurnost 20. stoljeća, nego urbana sigurnost 21. stoljeća. A ona ima jako puno baš ekoloških izazova vezanih uz klimatske promjene i drugo. S čime se baš grad Zagreb nije previše bavio u prošlosti. Je li bilo potrebno ostaviti taj ured da radi kako je radio prije ili samo pomagati Pavla Kalinića? Ne, znači, ponovit ću još jedno. Mi smo obećali na izborima da ćemo smanjiti broj gradskih ureda sa 27 na 15 plus stručnu službu Gradske skupštine. Je, i to smo... Zašto je taj ured važan? Zato pitam, zašto da nije ostao taj ured?
Pa mislim, sam je otišao. Znači, Pavle Kalinić je sam je otišao, ne zato što je, prije nego što je uopće ured spojen. Da i to isto tako demistificirano. Tako da doista ne vidim šta je tu problematično u bilo kojem smislu. Želiš? Mogu samo dodati rečenicu. Samo ako pogledate kako je znači raniji ured, gradski ured za mjesnu samoupravu organiziran, on ima specifičnu teritorijalnu strukturu. Ima 17 područnih ureda i činilo nam se potpuno logično da resurse koji su prije bili fokusirani u tom bivšem uredu za hitne situacije zapravo povežemo sa teritorijalnom strukturom grada Zagreba. To je i nužno da bi sustav civilne zaštite bio funkcionalan. Znači imamo relativno snažne ambicije, ja bih rekla da unaprijedimo sustav civilne zaštite, a onda i one specifične elemente koje se odnose na hitne situacije, opet je najlogičnije da vodi onaj pročelnik koji ima 17 područnih ureda i pokriven kompletno teritorij grada Zagreba. Tako da nam se činilo doista iz perspektive funkcionalnosti i učinkovitosti da je dobro da ti uredi budu spojeni. Nijedan drugi razlog nego taj. Ako mogu još dopuniti. Ono što je isto tako, znači gledajte, za javni natječaj za pročelnike imate pismenu provjeru, gdje se provjerava pismeno znanje svih kandidata za pročelnike, bodovanje tu jasno, egzaktno. Za razliku od, podsjetit ću, nekih bivših pročelnika za Bandićevo vrijeme koji su se hvalili da su imali pitanje unaprijed, ne da su ih imali unaprijed, nego su ih sami pisali za test koji će polagati. Znači, mi doista radimo javne natječaje. Andro Pavuna, osim ovog iskustva u sigurnosnom sustavu koji je baš ključno za ovaj ured, je isto tako i doktorirao na psihologiji prometa i bavi se dosta prometom, tako što je opet vezano uz ured za mjesnu samoupravu koji inače radi privremenu regulaciju prometa po cijelom gradu Zagrebu. Kad god su neki radovi, privremena regulacija prometa je upravo u tom uredu. Tako da iz te perspektive odabrali smo najbolje kandidata i vjerujemo da će to puno bolje funkcionirati nego što je funkcioniralo do sada. Josip Govranović, Hrvatska televizija. Ja bih se malo vratio na odvoz otpada i to. Naravno. Time se bavimo evo danas. Ovih tjedana, ovih mjeseci. Evo, zapravo, po kvartovima gledamo, kontejneri i dalje stoje vani, nisu zaštićeni, pred mnogih zgrada, znači imamo i dalje zamiješani za plastiku, za bio otpad, to je svi zajedno. Kakva je situacija s tim, s obzirom da... Hoćete da pričekamo da se kolege... Ja bih vas molio. Nema problema. Ok, ja ću poslati pitanje, pa da. 15 minuta, jel, može, evo, 15 minuta. 15 sekundi, nadam se. Možete li s pitanjem? Da, okay. Znači, kontejneri su dalje vani nezaštićeni. Kakva će biti situacija s tim, s obzirom da evo, najavljivali ste da svi mora biti uključeni pod kontrolom, vidimo da situacija još uvijek nije onako kako bi trebalo. Dobro. Mislim, prepostavljam, rekli ste da neće ići odmah kazne. Neće ići odmah kazne. Počeli Nekad malo mi bude sve to smiješno iz perspektive ne govorim sad o vašem pitanju, ne govorim o nekim kritikama koje su nekad doista karikaturalne, a posebice kad dolaze od nekih ljudi koji su 20 godina bili ili predsjednici skupštine ili u gradskoj upravi na izvršnim funkcijama, nisu milimetar pomaknuli u gospodarenju otpadom, a sada su jako pametni i imaju puno toga za reći. Ovako, znači, prva stvar, sustav funkcionira, posebice u centru grada gdje smo se apsolutno fokusirali u prvi tjedan dana. Tamo nije samo drugačiji sustav naplate komunalnog otpada, miješanog, tamo je i drugačiji sustav odvoza otpada. Jer u ovoj užoj jezgri centra grada, kao što znate, je jedino moguće odložiti miješani otpad ili u ZG vrećicu na javnu površinu od 8 do 10 navečer, ili iznijeti svoju kantu koja je na vašoj parceli od 8 do 10 navečer i vratiti je nazad do 8 ujutro. To je nešto što jako dobro funkcionira. Možemo reći da jako dobro funkcionira već u ovih prvih nekoliko dana. Rekao bi čak više od očekivanog dobro funkcionira, na način da možemo reći da doista se građani toga drže, prođete po centru grada, pogledajte kante koje su iznesene na večer, doista se vraćaju u 8 ujutro, pogledajte sadržaj tih kanti i vidjet ćete gotovo isključivo plave ZG vrećice. Nijednu još nismo baš vidjeli vrećicu u kojoj odlože miješani otpad na javnu površinu, a da nije bila ZG vrećica. U gradu Zagrebu, u toj jezgri, živi 20.000 ljudi. Od 20.000 ljudi u prvom, samo da to kažem, u prvih ovih par dana je izdana samo jedna
kazna od komunalnih redara. Znači od komunalnih redara koji su prvenstveno fokusirani trenutno na centar grada, idemo u koncentričnim krugovima i sad nam je fokus na centru grada jer kažem, tu nije samo drugačiji sustav naplate nego i drugačiji sustav odvoza. Samo jedna kazna izdana od, za jednu fizičku osobu od 700 kuna koja je ne samo odlagala miješani otpad na javnu površinu bez mimo pravila, nego i glomazni otpad. I to je ono isto što ćemo itekako, što sam i najavio, kažnjavati. Znači, staviti građevinsku šutu, a koju možete besplatno odvesti u reciklažno dvorište, staviti namještaj za koji možete dva puta godišnje besplatni odvoz dobiti od čistoće, ispred ulaza u više stambene zgrade, u centru grada, je u 21. stoljeću apsolutno neprihvatljivo. I ta osoba, i samo da to kažem, ta osoba je odmah tu kaznu na licu mjesta platila, jer je znala što radi. S druge strane, bilo, završit ću, samo da završim. Znači, bilo je s druge strane isto tako 70-ak upozorenja komunalnih redara prema građanima u centru grada u zadnjih nekoliko dana. I kažem, kad pogledate centar grada ujutro, pogledajte ga na večer, stvar već funkcionira. Znači, do sad je maknuto oko 1500, čini mi se, 2000 kanti, 2000 zapravo kanti. Znači, ostaje još 4000 kanti za maknuti iz užeg centra grada, što će se napraviti do kraja ovog tjedna. I tu će stvari već sada funkcionirati. Isto tako stvari funkcioniraju dobro, bih rekao, uglavnom kad je riječ o obiteljskim kućama. Tu je isto tako puno korisnika u gradu Zagrebu u obiteljskim kućama i tu su isto tako pravila drže. Znači, podsjetit ću da je prodano više od 600.000 paketa ZG vrećica i jasno je sada da će nam u sljedećim onda koracima biti više prioritet drugi dijelovi grada koji su posebice više stambene zgrade izvan centra grada. U tom smislu sad građani mogu vidjeti zašto je ključno da svoje spremnike drže pod svojom kontrolom. Najavio sam već da se nadam i dalje da će dio tih spremnika koji su sada na javnoj površini u drugim dijelovima grada se maknuti sa javne površine. Tamo gdje to nije moguće, kao što znate prema odluci je potrebno naručiti boks. Neki su ga naručili, neki su dobili već rješenje o postavljanju, a međutim još uvijek čekaju da se ti boksevi proizvedu i da im se dostave. I jasno je da u tom smislu moramo biti fleksibilni za one koji doista nešto poduzimaju da se to promijeni. I neko vrijeme ćemo naravno biti fleksibilni oko toga jer smo razumni i jer ne želimo kažnjavati ljude bez veze jer nam je u interesu prije svega edukacija i komunalni red. I vidi se sada lijepo u centru grada kad se uvedu pravila da se itekako ljudi tih pravila drže. I vidi se koliko to znači za centar grada kad je grad čist, kad nije kantograd, kad nema kanti na svakom koraku i izgleda kao da je drugi grad na neki način. Evo, s obzirom da ste rekli da je fokus više na centru, trenutno, da li može možda biti razlog što drugi dijelovi grada nisu možda tako nadzirani, što možda nedostaje dovoljno ljudi u Čistoći, kakva je situacija sa radnicima? Ne, znači rekao sam... Žale ljudi da recimo preskaču se opet odvozi u nekim dijelovima, recimo na istoku grada. To nije točno. U smislu kapaciteta Čistoće provjeravao sam da li ima išta slično što se tiče kapaciteta problema u odnosu na situaciju koju smo imali u lipnju, nema. Znači, ukoliko dođe do određenog, nekad se preskoči i odlaz zato što je netko parkirao i potpuno zagradio kontejner ili kant. Nekad se takva situacija dogode, pa se to se ne bi smjelo događati. Znači, provjeruje se sa Čistoćom, kapaciteta problema nema. I ne samo to, nego kroz nekoliko tjedana će doći novih 10 kamiona unajmljenih da još pojačaju kapacitete Čistoće i cijelo vrijeme se zapošljavaju novi komunalni radnici. Znači, otvoren je cijelo vrijeme natječaj, cijelo vrijeme dolaze novi radnici kako bi se ti kapaciteti dodatno ojačali. Tako da problema, koliko je novih, evo možemo provjeriti, ne znam ovako izgleda. Sigurno nekoliko 10 novih vozača je zaposleno u zadnjih nekoliko mjeseci. Ali evo, provjerit ćemo pa ćemo da sad ne dam krivu informaciju. Evo još jedno pitanje na ovu temu. Ali mislim, samo da vas podsjetim, mislim, bitno mi je to reći i još neke stvari bih volio pojasniti, ajmo to tako reći. S jedne strane, znači, podsjetit ću na one katastrofične ono, prognoze o tome da će centar grada biti smećograd, vrećograd, da će biti planine smeća, da će biti nečist, da se ljudi toga neće držati. Znači, to se nije dogodilo. Kao što se to nije dogodilo u centru grada, neće desiti niti u ostatku grada. Svi su europski gradovi položili ovaj test, ja sam uvjeren da će Zagreb isto to napraviti. Tako da,
toliko što se tiče toga. Druga stvar, čujem kritike da mi smo zelena vlast, a uvodimo milione plastičnih vrećica. I kako je to moguće? Znači, ja ću podsjetiti još jednu stvar. Do sada miješani otpad uvijek, svugdje, je odlagan u plastičnim vrećicama. Te plastične vrećice su građani isto tako kupovali u istim tim trgovačkim lancima. Mi samo, znači, u tom smislu zamjenjujemo vrećicu koja bi onako bila kupljena za vrećicu koja ne predstavlja samo vrećicu, nego plaća se kroz nju usluga. Ali broj plastičnih vrećica ukupno ne da se neće povećati, nego će se na kraju smanjiti zato što se isto tako potiče odvajanje. Zato što se potiče odvajanje plastike. Tako da na kraju itekako kad povučemo crtu će biti manje plastike odloženo na odlagalište u Jakuševcu, a to je ono što svima vade u interesu. I da podsjetim još jednu stvar, da su sve ZG vrećice napravljene od reciklirane plastike. To je bio uvjet natječaja i to je na kraju sve tri firme, znači nije jedna firma, s jednom firmom potpisan okvirni sporazum, nego sa tri poduzeća koja su se javila, sve tri firme su morale to ispoštovati, te uvjete natječaja. Evo još, kad ste spomenuli vrećice, uvjeti koji ima pravo na besplatne vrećice, poznati su, ali evo nama su se javili ljudi recimo koji rade doma svoju sami dijalizu, oni napominju da imaju jako puno isto otpada. Da li se možda može revidirati ta odluka? Hoćemo, revidirat ćemo. Znači, rekao sam već da sa sustavom moramo krenuti. I isto ove priče, grad Zagreb nije spreman. A grad Zagreb, to vam pričaju, znači, sve u redu. Znači, priče da grad Zagreb nije spreman, pričaju isti ljudi koji su 20 godina bili na vlasti ili blizu vlasti. Znači, po njima nikad nije spreman. Znači, grad Zagreb je itekako spreman. Morali smo početi sa modelom, i naravno da smo svjesni da to neće ići preko noći i naravno da smo svjesni da će biti uhodavanje. I spremni smo uvijek slušati dobar prijedlog i naravno da revidiramo i listu zdravstvenih stanja. Vjerojatno ćemo i povećavati broj vrećica za obitelji sa malom djecom jer se to pokazuje u praksi. Sad možemo vidjeti u praksi koliko zapravo je potrebno vrećica, ajmo to tako reći, u nekoj prosječnoj obitelji za određene situacije, male djece do 3 godine, za probleme s inkontinencijom kad govorimo o odraslim osobama ili druga medicinska stanja i cijelo vrijeme ćemo revidirati i količinu besplatnih vrećica i sama medicinska stanja na temelju kojih ljudi imaju pravo na besplatne vrećice. Znači to ćemo cijelo vrijeme uštimavati da bude pravedno, jer ovaj sustav, jedan od glavnih ciljeva uz micanje kanti sa ulica je pravedna naplata odvoza otpada. Mi smo svjesni, ja to ne skrivam, znači da je fiksna cijena mora biti jednaka za sve. Da, fiksna cijena je možda nešto veća nekima nego što je bila do sada usluga, bez vrećica. Ali je isto tako dobrom broju ljudi puno manja nego što se do sada plaćaju. Mi možemo samo jednu fiksnu cijenu definirati i ponovit ću još jednom da je ta fiksna cijena manja od mnogih gradova u Hrvatskoj. Hvala tome. Evo još jedno pitanje vezano uz ZET, pregovori grada... Ovo sad postoje HTV-ova. Evo još samo kratko. Znači, pregovori... Tomislav je pregovori grada Zagreba... Nije za jedan ovaj prvi put. Navodno je zapelo na cijeni koju bi trebao grad Zagreb Gorica plaćati, pa ako možete reći u kojoj su faziti pregovori, jesu li jeli dogovoreni? Nije dogovoreno i doista mislim da ovo nema smisla. Ja sam jedan od prvih sastanaka koji sam imao kad sam postao gradonačelnik, još prošle godine bio sa gradonačelnikom Velike Gorice i tada smo dogovorili nešto što zapravo se nije dogodilo. Znači, tada je Velika Gorica rekla da će svoje lokalne linije preuzeti, da će to raditi privatno poduzeće, a ne ZET. To se nije dogodilo. Znači, mi ne možemo po europskim direktivama, Zagrepčani ne mogu subvencionirati javni prijevoz građana Velike Gorice. To vrlo dobro znaju i građani i gradska vlast u Zaprešiću i u drugim gradovima koji ne rade ovo što radi Velika Gorica. Znači, u tom smislu je produžen ugovor samo za mjesec dana da ne nastane baš prometni kolaps, ali ne može biti situacija, naravno da cijene i troškovi javnog prijevoza idu gore zbog energenata i zbog svega, i ne može biti situacija po europskoj direktivi da građani Zagreba subvencioniraju javni prijevoz građana Velike Gorice. I u tom smislu vjerujem da će se to razriješiti, jer kažem, zadnji put smo se dogovorili neke stvari i nadam se da će se tih dogovora Velika Gorica držati. Evo Igor Krljac, portal Zagreb Info. Znači, jučer tjedan je opet ovoga sjednica skupštine. Da li ste imali priliku razgovarati sa SDP-om o nekom mogućem novom koalicijskom sporazumu i ako da, po čemu bi se on razlikovao od onog koji je bio? Imali smo prošli tjedan sastanak sa vodstvom
gradskog SDP-a. Razgovarali smo o temama aktualnim, vezanim za gradsku skupštinu, vezanim za gospodarenje otpadom i tako dalje. Pričali smo nešto o odnosima, međutim nismo još započeli razgovore o novom koalicijskom sporazumu, tako da tu, ali smo dogovorili puno, ajmo reći, češću komunikaciju, znači jednom tjedno sastanke barem, gdje ćemo dalje razgovarati o tim temama. No, želite li osobno imati koalicijski sporazum i ako da, ima neke stvari na koje ste inzistirali da budu drugačije od onog što je bilo prošlo? Ne bi o tome u medijima, znači ja uvijek, 100 puta ću to ponoviti, uvijek sa koalicijskim partnerima pričam direktno, a ne preko medija. Mislim da je to minimum za normalnu profesionalnu komunikaciju, ali rekao bi isto tako i za gradnju povjerenja. Znači nikad ništa u ofu, nikad ništa da prvo čuju iz medija, prvo ću im to reći direktno na sastanku. Samo da povjerimo sve nove razgove koje ste imali do sada, znači imate povjerenje da će najvećoj skupštini i da ćete se složiti zajedno oko tema i točaka? Naravno da imam, imajući na umu da je rebalans proračuna jedna od tih tema, itekako ne vidim za sada na ovim razgovorima koje smo imali nikakvih problema. Mislim, jasno je da trebamo unaprijediti suradnju, mi smo spremni na to, ali nije bilo nikakvih disonantnih tonova oko točaka skupštine. A prolazili smo baš konkretno sa zastupnicima SDP-a u skupštini baš najveću temu ove sljedeće sjednice, a to je rebalans. Samo jedno pitanje vezano za ovo što je kolega pitao. Uh-huh. Dakle, sporazuma još nema, ostali još Klisović, što se vladajuće većine tiče, predsjednik skupštine, ili će se to možda razmatrati? Ostaje, sve ostaje kao što je, dok se ne dogovorimo drugačije. Tako da iz naše perspektive, dok se ne dogovorimo drugačije, sve ostaje. Znači za nas, mi dalje radimo na točkama koje smo potpisali u koalicijskom sporazumu kao bitne da se, kao gradska uprava, koje su bitne da se realiziraju do kraja mandata. Mi, što se nas tiče, mi se toga i dalje držimo. Dok se ne dogovorimo drugačije. To je to. To je to. Hvala.